ali ja nisam firer, ja vam nemam čim ništa. Komo politiku prije svega. Središnja informativna emisija, prvi na mjestu događaja, uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodin, laži. Priveden Zdravko Livaković, Kalmeta ne očekuje poziv USKOK-a. Stožer zahtjeva od Milanovića micanje ćiriličnih ploča. Nakon teške prometne nesreće preminula glumica Dolores Lambaša. Mladi Halilović bi mogao biti prodan Bayernu za 20 milijuna eura. Dobar vam dan, ja sam Željka Šaponja, a vi slušate Soundset danas. Policija je privela bivšeg državnog tajnika za infrastrukturu u Ministarstvu prometa HDZ-ovog Zdravka Livakovića, koji je bio blizak s bivšim ministrom prometa Božidarom Kalmetom. Tko je sljedeći? Ko je jamio, jamio. Jamio. Poslije podne policija obavljala pretres Livakovićevog stana u Zadru, a Livakovićev odvjetnik Nediljko Ivančević za Soundset je istaknuo. Neslužbeno sam i ja tako čuo, također sam neslužbeno čuo da ga od Zagreba voze do Zadra radi pretrage stana. Ja se također vozim do Zadra. Ja sam se sa Zdravkom Livakovićem čuo jutros negdje oko 10, koliko je bilo, sad ne znam točno, nije mi bitno. On je bio na jednom sastanku u Zagrebu i nakon toga smo se, odnosno ja sam ga pokušao dobiti i više se nije javljao na telefon. Eto, to je sve što vam mogu reći. Kalmeta iz Zadra poručio kako on ne očekuje poziv iz USKOK-a, a ako ga i dobije, kaže, odazvat će se istome. Ja sam siguran da će institucije pravne države raditi svoj posao vrlo profesionalno, odgovorno. A Zdravku želim da čim prije dokaže svoju nevinost. Šef nezavisnih cestarskih sindikata Mijat Stanić je za Soundset istaknuo. Jasno da očekujem, ukoliko državno odvjetništvo je pod nekakvim pritiskom i ukoliko Božidar Kalmeta i dalje nema neku specijalnu zaštitu u državnom odvjetništvu, da će ga privesti. HDZ tako još jednom potresen aferama, da im ona neće naštetiti, smatra šef HDZ-a Tomislav Karamarko. Malo me smeta ova hajka i unaprijed, dakle, donošenje presuda nekim ljudima. Mi smo svoju katarzu prošli i prolazimo. Neki ljudi koji su pripadali HDZ-u su danas pred sucima i čekaju se presude. Prema tome nama to neće naštetiti. Međutim, ponavljam, katarzu čekaju neke druge stranke. Dodajmo kako je privedenog Livakovića navodno prozvao bivši financijski direktor HAC-a Josip Sapunar, koji je u pritvoru zbog izvlačenja 5 milijuna eura iz Hrvatskih autocesta. Dakle, afere o izvlačenju novca iz Hrvatskih autocesta i Gospodarske komore dobivaju nastavak. Pitanje je kome će policija još pokucati na vrata. A iza zatvorenih vrata USKOK-a treće optuženi Igor Premilovac nadopunjavao je iskaz za slučaj Remorker. Njegov odvjetnik Branko Šerić potvrdio je Soundsetu da je predao dokumente kojima potkrepljuje obranu. Sadržaju dosadašnje kazivanja moga klijenta zaista ne mogu i ne smijem govoriti, sve proglašeno tajnom. Dakle, i sadržaj buduće dopune njegovog iskaza također, ali mogu načelno ponoviti da se radi o rasvjetljavanju svih okolnosti, svih činjenica vezano s poslovanje njegovih tvrtki i tvrtki pod njegovom kontrolom u ovom trenutku i za poslovanje sa Hrvatskim autocestama. Podsjećamo, Premilovac je ranije rekao da je na austrijski račun njegove tvrtke Remorker International osim 32 milijuna kuna iz HGK uplaćeno i više od 35 milijuna kuna pod izvođača Hrvatskih autocesta. Soundset danas. Zastupnici su na Markovom trgu raspravljali o konačnom tekstu Zakona o strateškim investicijama, kojeg je predstavio ministar gospodarstva Ivan Vrdoljak. Oporba je očekivano kritizirala zakon te istaknula njegovu nedosljednost. 150 milijuna kuna ulaganja, 20 milijuna kuna na potpomognutim područjima i otocima, uvjeti su da neki projekt u Hrvatskoj postane strateški. Određuje to novi zakon, a HDZ se pitao zašto se strateškom investicijom smatraju upravo projekti iznad 150 milijuna kuna. Kriteriji novog zakona zasmetali su i laburistu Dragutinu Lesaru. Ne postoji nijedan mjerljiv kriterij da neka investicija unaprijed dobije klasifikaciju od strateškog ili razvojnog značenja za državu. Poput žvakače gume ide samo jedan mjerljivi kriterij, a to je visina investicije od 20 do više od 150 milijuna kuna i 6 djelatnosti
koje su ovdje pobrojene. Lesarov kolega Branko Vukšić je poručio, prodat će Poštansku banku zbog šnicla, će se ubiti krava. Što ste napravili zapravo? Pa sve pada. Ministar gospodarstva Vrdoljak je istaknuo kako će projekti biti transparentni, a odbacio je primjedbu HDZ-ovog Bačića da zakon ne poštuje jedinice lokalne samouprave. Da smo imali ovaj zakon, ne bi izgubili dobrih godinu i pol dana na Srđu. Znači, išao je referendum koji nije uspio. Država je bila pred velikim šansom da bude tužena i da izgubi svoj spor jer smo mijenjali uvjete koje investitor imao na početku projekta. HDZ-ov Frano Matušić mu nije ostao dužan. Da se Srž pušti onako kako je htio u tom trenutku investitor, a suprotno planovima koji su bili na snazi, danas bi Srž bio nagrđen. Treba uvesti u red i investitora, ali i lokalnu upravu i regionalnu, koji ne smiju svoje političke ambicije i nešto što dobro tog trenutka zvuči u lokalnoj javnosti, koristiti da bi zaustavljali investitore koji su prije toga već imali određene troškove na bazi planova koji su postojali. Soundset danas. Pregled vijesti iz zemlje započinjemo porezima koji već nekoliko dana zabavljaju javnost, kao i neslaganje koalicijskih partnera po tom pitanju. Komentirajući Linićeve najave kako bi se zbog smanjenja deficita moglo ići na dodatno povećanje poreza, prva potpredsjednica vlade Vesna Pusić rekla je kako još nema dogovora užeg kabineta na tu temu, no ideju o većim porezima čini se nije u potpunosti odbacila. Nema nikog drugog nego platiše, porez ne platiše, dakle nema drugog izvora prihoda. Radi se samo o tome da se vidi u kojoj mjeri se umjesto povećavanja poreza može, odnosno poreskih opterećenja, može taj problem deficita koji je ozbiljan, i vidjet ćete koliko je ozbiljan, riješiti kroz poticanje proizvodnje umjesto povećavanje poreza. Pusić Linićeve ideje nazvala tek poticanjem na javnu raspravu. I dok se oni raspravljaju, građani se brinu hoće li im novčanici biti još tanji. Svoju obranu u slučaju Fimi Media iznosio je bivši rizničar HDZ-a Mladen Barišić. Rekao je da je sve što je rekao i dalje stoji, te da je on radio samo ono što mu je bilo zaduženje, pa je još jednom teretio bivšeg premijera Ivu Sanadera. Iz svega se vidi do sada izrečenoga da sam ja bio onaj koji je donosio novac u stranku. Ja zapravo i ne znam o tome kako se ta podjela i vršila i kako je i kome i šta plaćeno. Tako da sam ja izvršavao i radio, konzultirao se i pitao i za najmanje sitnice predsjednika stranke i sve ono što mi je odobrio ili naložio, ja sam to besprijekorno izvršavao. Ministri sutra putuju u London na Britansko-Hrvatski investicijski forum. Ministar Siniša Hajdaš Dončić. Koncesija Hrvatskih autocesta, autocesta Rijeka-Zagreb, isto tako natječaj za privatizaciju 49% Croatia Airlines, najaviti početak natječaja za novu operativnu obalu Lučke uprave Rijeka, najaviti natječaj za putnički terminal u Zadru, Gaženici i u Dubrovniku, najaviti natječaj za koncesioniranje Luke Vukovar. Isto tako prikazati potencijal Luke Ploča za daljnje ulaganje da postane kargo središte i jedan dio dokapitalizacije ili traženje strateškog partnera za zračne luke Osijek i Krk. Glumica Dolores Lambaša preminula je oko 14 sati od zadobivenih ozljeda u teškoj prometnoj nesreći koja se dogodila rano jutros na autocesti pored Slavonskog Broda. Dežurna anestezijologinja bolnice u Brodu, doktorica Blanka Sabolić. Nažalost, ja vam moram reći da je Dolores Lambaša umrla i praktički smo od početka od prijema u bolnicu neprekidno vršili mjere reanimacije. Dakle, trauma je bila preteška, nespojiva sa životom. Kobnim Nissanom upravljao je Lambašin kolega Stojan Matuvalj, kojeg očekuje koje kaznena prijava, potvrdila nam je to glasnogovornica PU Brodsko-posavske Kata Nujić. Protiv 52-godišnjeg vozača dostavljaju kaznenu prijavu Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu zbog sumnje u kazneno djelo izazivanja prometne nesreće u cestovnom prometu. Televizijska, filmska i kazališna glumica Dolores Lambaša rođena je u Šibeniku 29. ožujka 81. godine. Ponovno je skinuta ploča s ćiriličnim natpisom sa zgrade Zavoda za zapošljavanje u Vukovaru. Vlada i protivnici ploča igraju se s istima. Jedni stavljaju, drugi skidaju, a svako postavljanje ploče državu košta, dakle i porezne obveznike. Inače, po pitanju dvojezičnih ploča, u ponedjeljak bi se trebali sastati stožer za obranu Vukovara i premijer Zoran Milanović. U ime stožera, Igor Gavrić. Naš jedini stav je momentalno skidanje u roku 24 sata svih ploča sa državnih institucija u gradu Vukovaru. Ako ploče ne budu skinute, stožer prekida pregovore i kreće s procedurom za referendum i prikupljanje potpisa za isti. Soundset danas.
Zbog pogiblja više od 400 imigranata iz Sjeverne Afrike u potonuću zapaljenog broda pored otoka Lampedusa kod Sicilije prije 3 tjedna, reagirao je najprije Papa Franjo, već sutra bit će to i vrlo delikatna tema u Briselu. Svake godine u prosjeku se utopi više od 1000 ekonomskih i ratnih izbjeglica na putu prema zemljama Europske unije. Rekao je to čelnik Građanskog odbora za ljudska prava Zoran Pusić, pa je potom otvoreno iskritizirao licemjernu politiku iste te Europske unije. Za spašavanje tih ljudi Europa ima 4 manja broda, 2 helikoptera i 2 aviona. Dok neke članice Europske unije raspolažu tehnologijama kojima mogu otkriti svakog kita koji pliva po Sredozemnom moru, Europa nije ništa znala o brodu sa 500 ljudi koji se zapalio par kilometara od njenih obala i gdje se utopilo 300 ljudi. Pusić je naglasio kako zbog ovakvih situacija na koncu mogu profitirati samo političke elite, kako lijeve, tako i desne. Mnogi političari koji se na riječima zgražaju nad događajima, svoje nečinjenje opravdavaju tvrdnjom da bi liberalnija politika prema izbjeglicama i migrantima ojačala radikalnu desnicu koja bi jednom na vlasti uvela prema imigrantima daleko oštrije mjere od postojećih. Pusić dodaje kako bi zasad bili zadovoljni da se barem uvede služba za spašavanje tih nesretnih izbjeglica, što u ovom trenutku ne postoji. Sunset danas. Sport. Večeras nas očekuje poslastica Lige prvaka. Apsolutno najzanimljiviji dvoboj gledat ćemo u Madridu između Modrićevog Reala i Juventusa, što možete pratiti u izravnom prenosu na HRT-u. Od ostalih zanimljivih susreta izdvajamo duel Bayer Leverkusena i Šahtjora našeg Darija Srne, zatim Manchestera i Real Sociedada, a Iskre bi mogle frcati i u sudaru Benfike i Olympiakosa. Prema pisanju stranih medija, 17-godišnji veznjak Dinama, igrač hrvatske reprezentacije Alen Halilović, prelazi u redove Bayerna iz Minhena. Nagađa se da će taj transfer biti težak 20 milijuna eura. Halilović će navodno odmah na posudbu. Za sad nema službene potvrde ove informacije. Na svjetskom boksačkom prvenstvu u Kazahstanu naš Filip Hrgović u kategoriji do 91 kg u četvrtfinalu će boksati protiv favoriziranog Talijana Roberta Camarella. U ovom trenutku 29. igrač svijeta Ivan Dodig igra protiv Japanca Nishikorija u drugom kolu turnira u Bazelu. Nakon izrazito sunčanog i toplog dana, sutra bi na sjevernom Jadranu i u unutrašnjosti prije podne moglo biti malo kiše. Poslije podne se očekuje razvedravanje, dok će u Slavoniji i Dalmaciji biti pretežno ili djelomice sunčano. Jutarnja temperatura sutra od 10 do 16, na Jadranu čak do 20 stupnjeva, dok će dnevni maksimalac biti između 19 i 25 stupnjeva. Sunset danas. Sunset danas realizirao Alen Završki, novinari Petra Zahrana, Aleksandar Ajderić i Ivan Barbarić. Emisiju vodila i uredila Željka Šaponja. Snimku poslušajte na podcastu našeg weba www.sunset.hr. Slušali ste Sunset danas. Sunset danas.